I još interesantna stvar koju moramo napomenuti pred kamerom, da je gospođa se odlučila da ide prva. Tako da je to za svaku pohvalu. Što se tiče poslije snimka, to možemo na isti mail da pošaljemo i riješimo. Evo nas. Evo nas. Idemo na skok. Ući pjevajući. Je li prvi skok? Može nešto da me pita. Sam slagate? Da, obavezno. Evo nas poslije duge pauze i male kišice, uspjeli smo da skočimo bez ikakvih problema sa suprugom. Idemo sad i vas da ispoštujemo i to je to. Vidimo se gore. Sve u redu. Sve u redu. Bravo. Evo, hvala na povjerenju. Ma kako je? Život je lijep. Sad znate zašto ptice pjevaju. Bože, jedan pet. Bravo. Svaka čast. Evo opet ekipa na okupu. Tako Jernej, hvala vama što ste došli u klub Skydive Banja Luka, napravili skok sa našim kolegom Bobanom, Tandem Masterom. I letili sa Zlajom kao pilotom. I evo sada vam uručujem ovaj certifikat kao svjedočanstvo da ste skočili sa 3000 metara u Banja Luci. Nadam se da ste uživali i da se ponovo vidimo iduće godine. Barem peške ćemo doći.